Đurđa Lovrenčić, Sveti Križ, Začelje. Krojači sa mine. Mi se čini, kako god da prekrajam svetječnu rubeninu, nije mi moći stegnuti s koncem vetra e vrijeme potočne. Nije mi moći škarjem izrezati dalšine e lana plavinu. Ni vertnju kola nije mi moći oteti od mužike klopočne. Šetečaju okoli da ti je car još na vijek nase oblači čista nič. Da je golji kak lače dječji plač, kak grižavoga mlijeka krič. Kak sam se zbale razmata laž, ta kača spod snopa zbjegla. Pak čistu misel, kak žareća pjegla, računa naklon pobjegla. Ili zgori misel v začetku, berze, kak zrastaju deca hvisne i očmen se drugač vidi i bude nelažljivi krojačih samine. K svijetu, gdje je sak sam i poveh svega, tek sebe na plečah svoja nosi. Pak, ak tije je car, još furt gol, zakih štijepi moji jesu tihi, tak bosi.